Sad čitam tak prekrasne stvari ima. I don't read much. Nothing. I read nothing. Volim čitati zato što kad čitam, knjiga me odnese u neki drugi svijet. Knjižnica je središte nekog događanja, srce škole, u biti sve prelazi preko knjižnice. Mjesto smirenja i opuštanja i rada, znači da je veselo i živo mjesto, puno učenika, puno profesora, mjesto okupljanja. Meni je jako interesu da je knjižnica uvijek puna, da ima puno učenika, da se tu uvijek nešto radi, da je tu uvijek neki moving kretanje. Po mojem mišljenju knjiga ima budućnost jer današnje vrijeme svi su počeli opet čitati, to se sve vraća i mislim da će to opstati. Učenici koji nemaju naviku čitanja i dolaženja u knjižnicu, da njih na neki način pridobijem, znači da shvate da je ovo njihov prostor, bez obzira jesu li oni čitatelji ili nisu, jel sriču slova ili ima neke probleme, znači da znaju da je ovo prostor za njih. Voliš li čitati? Pa nisam neki čitač, ali volim neku vrstu određenu čitati. Pa volim čitati, već sam sudjelovala na nekoliko natjecanja, jedno od njih je čitanje do zvijezda. Sad u mirovini ne baš puno, bavim se drugim stvarima pa me toliko knjiga ne interesira. Imam internet, imam televiziju, imam sve ostala sredstva informiranja. At the moment I'm unfortunately not reading a lot, but I used to read very, very much, yeah? Pa slabo. Je. Yeah. Što čitaš? Preko interneta uglavnom čitam ove za faks. Ja samo slikovnice i bajke čitam i znam ih već na pamet. Pa preferiram povijest i fantaziju. To svi pitaju koji vam je najdraži autor, koja vam je najdraža knjiga. Za mene to nije uvijek samo jedno djelo, za mene je to popis. I taj popis raste s godinama, s pročitanim djelima. E sad ako baš moram izdvojiti neke autore, onda bi to recimo bili Emily Bronte, njezin roman Orkanski visovi. Onda recimo Sjena vjetra, Carlosa Ruiza Safona ili recimo Zimski vrt Kristin Hene. A od hrvatskih autora recimo Miro Gavran. Onda recimo autorica koja mi obilježila nekakvu ranu mladost, 14-15 godina je bila Zagorka i recimo Mor Đure Sudete. Mislim da onaj osjećaj kad držiš pravu knjigu u ruci, kad vrtiš te stranice, ako je nova knjiga, taj miris te knjige, te nedirnute stranice koje čitaš, to je nezamjenjivo. Tako kad otvaraš ti tu knjigu, to je kao da otvaraš portal u neki novi svijet. To nema u elektroničkim knjigama. U mjesecu Hrvatske knjige imamo mnoštvo aktivnosti, naravno na svim našim odjelima. Na odjelu za odrasle tako smo imali nagradu Katarinu Patačić, znači izabrala se knjiga koja je najbolja na kajkavskom narječju. Evo najstarija knjiga, radi se o jednom izdanju iz 1730. godine, znači na početku smo 18. stoljeća. Radi se o jednom naslovu na francuskom jeziku, La théologie de la présence de Dieu. Dijelo je jednog fratra, karmeličanina. Trenutno u gradskoj knjižnici Varaždin na svim njenim odjelima ima oko 270.000 građa, knjižne građe. Naravno tu je i građa na elektroničnim medijima. Znači tu su i CD-i, DVD-i, znači računalne igrice uz naravno knjige i serijske publikacije. Kaj je Kaj? Kaj je časopis za književnost, umjetnost, kulturu. Dobopis ob navuku i meštrije jezika materinskoga, historije i vezdašnjice. Kaj je v 49. letu ove godine, znači još malo pa bomo imali 5 banki. Časopis je revija, odnosno tribina cjelokupnog kajkavskog govornog područja, dakle od sjevera, od Međimurja, Zagorja, Prigorja, Moslavine, Podravine, sve do Virovitice, gradova Zagreba, Varaždina, goranskih krajeva i kajkavskih, čakavskih govora središnje Istre.
Volim lako štivo sad s obzirom na godine. Inače sve čitam. Sve čitam kad mi dođe pod ruku. Krimiće naročito. Pa ja volim ovako neke teološkog nekog sadržaja. Pa dobre romane koji stvarno imaju jednu duboku poruku. Tako to volim. Romani. Pa uglavnom neke povijesne romane ili tako nešto. Drame. Jeste li puno čitali u srednjoj školi? Pa u srednjoj ne, ali sam sad skužio kvalitete knjige. Sad smo počeli čitati. Nakon srednje. Svaki dan jedna knjiga. Da, u knjižnici sam konstantno, non stop. I umjesto sebe i umjesto djece.